Ja sam Nataša Srdoć, predsjednica International Leaders Summita i priješnjeg Adriatic instituta za javnu politiku. Danas ćemo nastaviti s analizom slučaja koji je detaljno opisan u kaznenoj prijavi koju je USKOK odbacio, a koja se sada nalazi na Županijskom sudu u Rijeci. Projekt hotela Hilton Rijeka zahtijeva istragu stvarnog vlasništva nad hotelom i financijsku reviziju svih igrača koji okružuju ovaj projekt. Atraktivno zemljište na Jadranskoj obali u gradu Rijeci okupilo je partnere iz Češke, JTH grupu vlasnika Jaroslava Trešnjaka i JT banku koju zastupaju Petri Tkač i Julius Strapek u Hrvatskoj, s partnerima u gradu Rijeci, GP Krk, arhitektonsko-građevinski atelje AGA za izgradnju hotela Hilton Rijeka Costa Bella pod okriljem grada Rijeke. Na Zagrebačkoj burzi je vidljivo da je Jozo Kalem, prijatelj Slavka Linića, dioničar 3,48% vlasništva JT banke u Hrvatskoj. Pluris, povezan sa skandalom Fimi Media i slučajem HDZ-ovog pranja novca, posjeduje 8,9% dionica. Raiffeisen Bank International AG ATJ Invest je naveden kao skrbnički račun i posjeduje 16% dionica JT banke. AG ATJ je vjerojatno sudjelovao kao fiktivni vlasnik u vlasništvu JT banke i s njima povezanih osoba prilikom preuzimanja većinskog vlasništva u Varaždinskoj banci 2014. godine. JT banka je jedan od optuženika u RICO tužbi po osnovi američkog zakona o organizacijama pod utjecajem reketara i korupcije, koja je podnesena u Okružnom sudu Sjedinjenih Država u New Yorku. Luksemburg je donio optužujuću odluku 2024. godine, optuživši Radovana Viteka za neprijateljsko preuzimanje dionica Orka. U tužbi koja je predana u New Yorku detaljno se opisuje poslovanje JT banke navodeći: menadžeri JT banke, među njima Julius Strapek, djeluju kao nominalni vlasnici ciparskih tvrtki za svog klijenta, skrivajući stvarno vlasništvo u prijevarnoj šemi. JT banka je osiguravala sredstva svojim klijentima, nastavljajući obrazac pranja novca i prikrivajući pravo vlasništvo i izvor financiranja iza niza transakcija od 2013. do 2016. godine. Ova luksemburška optužujuća odluka protiv Radovana Viteka donesena je 2024. godine. Otvara novu temu korupcije i pranja novca koja obuhvaća Sunčani Hvar i ostale projekte koji su bili u vlasništvu Prime Tourist Resort, CPI-a i Orka u Hrvatskoj, koji ćemo analizirati u posebnom video prilogu. Vratimo se u Rijeku. U otvorenom natječaju 2010. godine jedina ponuda za kupnju atraktivnog obalnog zemljišta stigla je od Reinvesta u vlasništvu Jaroslava Trešnjaka iz Češke. Predviđeni projekt bila izgradnja hotela. Gradnju hotela Hilton izvodila je, naravno, tvrtka GP Krk. Arhitektonsko-građevinski atelje AGA pruža arhitektonsko rješenje i zadužene za provedbu projekta. JT banka sa sjedištem u Češkoj osigurala je financiranje. JTH grupa Treinvest i gospodin Trešnjak je investitor u projekt. Najnoviji zemljišno-knjižni izvadak pokazuje da je JTH Costa Bella d.o.o. 100% vlasnik hotela Hilton iz zemljišta koje je opterećeno s ukupno 61 milijun eura hipoteke za kredite koje je JT banka odobrila za projekt koji se promovirao kao projekt vrijedan 80 milijuna eura. Grad Rijeka je prodao zemljište ispod tržišne cijene unaprijed određenom kupcu, Treinvestu. Riječi gradonačelnik Obersnel dopustio je brojna kršenja ugovora od strane kupca, omogućujući izmjene uvjeta ugovora, a na štetu poreznih obveznika. Gradonačelnik Rijeke Vojko Obersnel je tijekom 4 godine, od 2010. do 2014. godine, potpisao 2 predugovora o kupoprodaji zemljišta s pripadajućim dopunama ugovora. Kronologija potpisivanja ugovora između Treinvesta, JTH grupe i grada Rijeke za kupnju zemljišta za izgradnju hotela isprepletena je s relevantnim događajima. Grad Rijeka prodaje Treinvestu 6000 metara kvadratnih po cijeni od 320 eura po metru kvadratnom. Nakon toga Škunca svom prijatelju, partneru Vladi Braliću, odnosno Agi, dodjeljuje izgradnju arhitektonskog rješenja okolnih javnih površina koje plaćaju porezni obveznici. Grad Rijeka prodaje dodatnih 11.500 metara kvadratnih Treinvestu po cijeni od 220 eura po metru kvadratnom. JT banka preuzima više od 50% Varaždinske banke.
U lipnju 2016. godine Joj mediji u vlasništvu JT grupe kupuju 80% vlasništva riječkog tiskanog dnevnog lista Novi list, Zadarskog lista i Glasa Istre. Pitanje za istražitelje je da li je ovo preuzimanje Novog lista unaprijed dogovoreno s JT bankom, pod kojim uvjetima i tko su bili stvarni vlasnici. S novim ugovorom prenosi se svi prethodni ugovori s Tre Investa na JTH Costabellu. JT banka je stavila založno pravo na zemljište u iznosu od 40 milijuna eura uvećano za sve povezane kamate i troškove kredita. U dodatku 4 konačnom kupoprodajnom ugovoru, pri čemu gradonačelnik Obersnel daje zeleno svjetlo za uklanjanje založnog prava na zemljištu u korist grada, kako bi ga JT banka mogla koristiti kao kolateral za svoj kredit od 40 milijuna eura. Iako je ovim dodatkom 4 propisana obveza da grad ima novo založno pravo od 20% u zemljišnim knjigama kao osiguranje da će ugovor biti ispunjen, grad Rijeka nije upisao 20% hipoteke kako je dogovoreno u dodatku. Kroz nezakonito pogodovanje, zlouporabu položaja i ovlasti i trgovinu utjecajem, gradonačelnik Obersnel i njegovi bliski suradnici oštetili su porezne obveznike prodajom zemljišta u 2 tranše u korist ovog konkretnog investitora. Prva tranša zemljišta od 6000 metara kvadratnog, što je predstavljalo 34% iste parcele, prodana je za 320 eura po metru kvadratnom. A druga tranša susjednog zemljišta iste kvalitete od 11.500 metara kvadratnog, što je predstavljalo 66% iste parcele, prodano je po dodatno sniženoj cijeni od 220 eura po metru kvadratnom. Posljednja dostupna procjena zemljišta bila je oko 480 eura po metru kvadratnom. Tu cijenu od 220 eura po metru kvadratnom službeno je procijenio građevinski inženjer Marinko Prostran po narudžbi pročelnika Škunce i gradonačelnika Obersnela. Inače, Marinko Prostran izabran je za građevinskog inspektora za trgovački centar koji je u Zagrebu izgradio Mirko Pavičić, koji je blizak prijatelj prijašnjeg gradonačelnika Obersnela i Linića. Ova razlika u cijeni koštala je porezne obveznike oko 4 milijuna eura. Pročelnik gradskog odjela za urbanizam, Srđan Škunca, naručio arhitektonsko rješenje za okolne prostore uz Hilton hotel arhitektonskom poduzeću Agi i njegovom vlasniku Vladi Braliću, kojih plaćaju porezni obveznici. Aga, odnosno Vladi Bralić i pročelnik Srđan Škunca, kao djelatnik grada Rijeke, istovremeno rade zajedno na nizu drugih projekata, što ukazuje na zlouporabu položaja i ovlasti te trgovinu utjecajem. Tre Invest JTH angažirao je arhitektonsko-građevinski atelje u vlasništvu Vladi Bralića za arhitektonsko uređenje hotela. Za izgradnju hotela zadužena je građevinska tvrtka GP Krk. GP Krk izvodi radove za pristupne ceste s kružnim tokom. Tijekom dugotrajnog razvoja ovog hotelskog projekta JT banka je kupila dionice Hrvatske Varaždinske banke 2013. godine, te joj je 2014. godine dopušteno preuzimanje većinskog vlasništva nad Varaždinskom bankom u vrijeme dok je bivši gradonačelnik Rijeke Slavko Linić bio ministar financija. Istog dana JT banka je povećala uplaćeni kapital te ga smanjila za isti iznos koristeći fiktivne vlasnike za razrjeđivanje dionica. U žalbi RIKA opisuje se redovita praksa JT banke u razrjeđivanju dionica. Joj mediji u vlasništvu JT grupe preuzeli su 80% vlasništva dnevnog tiskanog medija Novi list u Rijeci 2016. godine, preuzimajući de facto kontrolu nad vijestima i informacijama ne samo u Rijeci, već i šire. HANFA, Hrvatska agencija za nadzor financijskih usluga, je 2011. godine doznala da je JT banka u ime MOL-a stajala iza pokušaja neprijateljskog preuzimanja dionica INE, što je bilo protivno hrvatskom zakonu. Tvrtka sa sjedištem na Bermudama kupuje dionice INE od 21. prosinca 2010. do 25. ožujka 2011. godine u ime JT banke, odnosno MOL-a. Bitno je saznati tko su stvarni vlasnici Hilton hotela,
s obzirom da postoji sumnja da se radi o političkoj korupciji i pranju novca, a na štetu poreznih obveznika i privatnih vlasnika zemljišta. Hvala vam na porukama podrške i pozivam vas da lajkate i podijelite moje video poruke s vašim društvenim mrežama. Hvala vam.